Hvala vam. Čast mi je što sam danas s vama na vašem početku studija na jednom od najboljih sveučilišta na svijetu. Istini za volju, nikad nisam završio fakultet. A ovo je najbliže što sam ikad bio diplomi fakulteta. Danas vam želim ispričati 3 priče iz svog života. To je to. Ništa posebno. Samo 3 priče. Prva priča je o povezivanju točaka. Ispisao sam se s koledža Reed nakon prvih 6 mjeseci, ali sam ostao još oko 18 mjeseci prije nego što sam stvarno dao otkaz. Pa zašto sam odustao? Počelo je prije mog rođenja. Moja biološka majka bila je mlada, neudana studentica i odlučila me dati na usvajanje. Vrlo je snažno osjećala da bi me trebali posvojiti studenti sa završenim fakultetom, pa je sve bilo spremno da me po rođenju posvoje odvjetnik i njegova žena. Osim što su, kad sam izašao, u zadnji čas odlučili da stvarno žele djevojčicu. Tako su moji roditelji, koji su bili na listi čekanja, dobili poziv usred noći s pitanjem: dobili smo neočekivanog dječaka, želiš li ga? Rekli su, naravno. Moja biološka majka je kasnije saznala da moja majka nikada nije završila fakultet, a da moj otac nikada nije završio srednju školu. Odbila je potpisati konačne dokumente o posvajanju. Popustila je tek nekoliko mjeseci kasnije kada su mi roditelji obećali da ću ići na fakultet. Ovo je bio početak mog života. I 17 godina kasnije otišao sam na koledž. Ali naivno sam odabrao koledž koji je bio skup gotovo kao Stanford, a sva ušteđevina mojih roditelja iz radničke klase bila je potrošena na moju školarinu. Nakon 6 mjeseci, nisam mogao vidjeti vrijednost u tome. Nisam imao pojma što želim raditi sa svojim životom i nisam znao kako će mi fakultet pomoći da to shvatim. I ovdje sam trošio sav novac koji su moji roditelji uštedjeli cijeli život. Pa sam odlučio odustati i vjerovati da će sve biti u redu. Bilo je prilično zastrašujuće u to vrijeme, ali gledajući unatrag to je bila jedna od najboljih odluka koje sam donio. Onog trenutka kada sam odustao mogao sam prestati pohađati obavezne sate koji me nisu zanimali i početi dolaziti na van koji su izgledali daleko zanimljiviji. Nije sve bilo romantično. Nisam imao sobu u domu, pa sam spavao na podu u sobama prijatelja. Vraćao sam boce Coca-Cole za polog od $0,05 da kupim hranu, a svake nedjelje navečer bih hodao 7 milja po gradu kako bih dobio jedan dobar obrok tjedan dana u hramu Hare Krishna. Svidjelo mi se. A mnogo toga na što sam naletio slijedeći svoju znatiželju i intuiciju kasnije se pokazalo neprocjenjivim. Dopustite mi da vam dam jedan primjer. Reed College je u to vrijeme nudio možda najbolju poduku kaligrafije u zemlji. U cijelom kampusu svaki poster, svaka etiketa na svakoj ladici bila je lijepo ručno ispisana kaligrafijom. Budući da sam odustao i nisam morao pohađati uobičajene satove, odlučio sam krenuti na tečaj kaligrafije kako bih naučio kako se to radi. Naučio sam o fontovima serif i sans serif, o mijenjanju količine prostora između različitih kombinacija slova, o tome što izvrsnu tipografiju čini izvrsnom. Bilo je lijepo, povijesno, umjetnički suptilno na način koji znanost ne može uhvatiti, i smatrao sam ga fascinantnim. Ništa od ovoga nije imalo čak ni nade za bilo kakvu praktičnu primjenu u mom životu. Ali 10 godina kasnije, kada smo dizajnirali prvo Macintosh računalo, sve mi se vratilo. I sve smo to dizajnirali za Mac. Bilo je to prvo računalo s lijepom tipografijom. Da nikad nisam ušao na taj jedan tečaj na koledžu, Mac nikada ne bi imao više tipova slova ili proporcionalno raspoređenih fontova. A budući da je Windows upravo kopirao Mac, vjerojatno ih nijedno osobno računalo ne bi imalo. Da nikad nisam odustao, nikad ne bih ušao na ovaj sat kaligrafije, a osobna računala možda nemaju prekrasnu tipografiju kakvu imaju. Naravno, bilo je nemoguće povezati točkice gledajući naprijed dok sam bio na fakultetu. Ali bilo je vrlo jasno gledajući unatrag 10 godina kasnije. Opet, ne možete povezati točke gledajući naprijed, možete ih povezati samo gledajući unatrag. Stoga morate vjerovati da će se točkice nekako povezati u vašoj budućnosti.
Morate vjerovati u nešto, svoj osjećaj, sudbinu, život, karmu, bilo što. Jer vjerovanje da će se točkice na putu spojiti daće vam samopouzdanje da slijedite svoje srce čak i kada vas skrene s utabane staze i to će učiniti razliku. Moja druga priča je o ljubavi i gubitku. Imao sam sreće, otkrio sam ono što sam volio raditi rano u životu. Vaz i ja pokrenuli smo Apple u garaži mojih roditelja kad sam imao 20 godina. Marljivo smo radili i u 10 godina Apple je od samo nas dvoje u garaži izrastao u tvrtku vrijednu $2 milijarde s više od 4000 zaposlenika. Upravo smo izdali našu najbolju kreaciju, Macintosh, godinu dana ranije, a ja sam upravo napunio 30 godina. A onda sam dobio otkaz. Kako možete dobiti otkaz u tvrtki koju ste osnovali? Pa, kako je Apple rastao, zaposlili smo nekoga za koga sam mislio da je vrlo talentiran da vodi tvrtku sa mnom, i prvih godinu dana stvari su išle dobro. Ali onda su se naše vizije budućnosti počele razilaziti i na kraju smo se posvađali. Kad smo to učinili, naš upravni odbor je stao na njegovu stranu. Tako sam s 30 godina bio vani. I to vrlo javno. Ono što je bio fokus cijelog mog odraslog života je nestalo, i to je bilo razorno. Stvarno nisam znao što da radim nekoliko mjeseci. Osjećao sam da sam iznevjerio prethodnu generaciju poduzetnika, da sam ispustio štafetu dok mi je predavana. Sastao sam se s Davidom Packardom i Bobom Noceom i pokušao sam se ispričati što sam tako gadno zafrknuo. Bio sam veliki javni neuspjeh i čak sam razmišljao o bijegu iz doline. Ali nešto mi je polako počelo svitati, i dalje sam volio ono što radim. Rasplet događaja u Appleu to nije nimalo promijenio. Bio sam odbijen, ali sam i dalje bio zaljubljen. I tako sam odlučio krenuti ispočetka. Tada to nisam vidio, ali pokazalo se da je otkaz u Appleu najbolja stvar koja mi se ikada mogla dogoditi. Težinu uspjeha zamijenila je lakoća ponovnog početnika, manje sigurnog u sve. Oslobodio me da uđem u jedno od najkreativnijih razdoblja mog života. Tijekom sljedećih 5 godina, osnovao sam tvrtku pod nazivom Next, drugu tvrtku pod imenom Pixar, i zaljubio se u nevjerojatnu ženu koja će mi postati supruga. Pixar je nastavio stvarati prvi računalni animirani igrani film na svijetu, priču o igračkama, i sada je najuspješniji studio za animaciju na svijetu. U nevjerojatnom preokretu događaja, Apple je kupio Next, ja sam se vratio u Apple, a tehnologija koju smo razvili u Nextu u središtu je trenutne Appleove renesanse. A Lorin i ja zajedno imamo divnu obitelj. Prilično sam siguran da se ništa od ovoga ne bi dogodilo da nisam dobio otkaz u Appleu. Bio je to lijek užasnog okusa, ali pretpostavljam da ga je pacijent trebao. Ponekad ćete život udariti ciglom u glavu. Ne gubite vjeru. Uvjeren sam da je jedina stvar koja me održala to što sam volio ono što radim. Morate pronaći ono što volite. I to jednako vrijedi za posao kao i za vaše ljubavnike. Vaš će posao ispuniti velik dio vašeg života, a jedini način da budete istinski zadovoljni jest raditi ono za što vjerujete da je odličan posao. A jedini način da radite sjajan posao je da volite ono što radite. Ako ga još niste pronašli, nastavite tražiti. I nemojte se nagoditi. Kao i sa svim stvarima srca, znaćete kada ga pronađete. I, kao i svaka dobra veza, postaje sve bolja i bolja kako godine prolaze. Zato nastavite tražiti. Nemojte se nagoditi. Moja treća priča je o smrti. Kad sam imao 17 godina, pročitao sam citat koji je glasio otprilike ovako: ako živiš svaki dan kao da ti je posljednji, jednoga ćeš dana sigurno biti u pravu. Ostavio je dojam na mene. I od tada, protekle 33 godine, svako sam se jutro gledao u ogledalo i pitao sam sebe, da je danas posljednji dan mog života, bih li želio učiniti ono što ću danas učiniti. I kad god je odgovor bio ne previše dana zaredom, znam da moram nešto promijeniti. Sjećanje da ću uskoro biti mrtav najvažnije je oruđe s kojim sam se ikada susreo da mi pomogne u donošenju velikih odluka u životu. Jer gotovo sve, sva vanjska očekivanja, sav ponos,
sav strah od neugodnosti ili neuspjeha, te stvari jednostavno otpadaju pred smrću, ostavljajući samo ono što je uistinu važno. Sjećanje da ćeš umrijeti je najbolji način za koji znam da izbjegneš zamku mišljenja da imaš nešto za izgubiti. Već si gola. Nema razloga da ne slijedite svoje srce. Prije otprilike godinu dana dijagnosticiran mi je rak. Bio sam na snimanju u 7:30 ujutro i jasno je pokazao tumor na pankreasu. Nisam ni znao što je gušterača. Liječnici su mi rekli da se gotovo sigurno radi o vrsti raka koji je neizlječiv i da ne bih trebao živjeti duže od 3 do 6 mjeseci. Liječnik mi je savjetovao da odem kući i sredim svoje poslove, što je liječnički kodeks za pripremu za smrt. To znači pokušati svojoj djeci reći sve što ste mislili da ćete imati sljedećih 10 godina za reći im u samo nekoliko mjeseci. To znači pobrinuti se da sve bude zakopčano kako bi vašoj obitelji bilo što lakše. To znači reći s Bogom. Cijeli dan sam živjela s tom dijagnozom. Kasnije te večeri imao sam biopsiju, gdje su mi zabili endoskop u grlo, kroz želudac i crijeva, stavili iglu u gušteraču i uzeli nekoliko stanica iz tumora. Bio sam pod sedativima, ali moja supruga, koja je bila tamo, rekla mi je da su. Liječnici kad su pregledali stanice pod mikroskopom počeli plakati jer se pokazalo da se radi o vrlo rijetkom obliku raka gušterače koji je izlječiv operacijom. Imao sam operaciju i sada sam, srećom, dobro. Ovo je bilo najbliže što sam bio suočen sa smrću i nadam se da je to najbliže što sam bio u sljedećih nekoliko desetljeća. Nakon što sam to proživio, sada vam ovo mogu reći s malo više sigurnosti nego kad je smrt bila koristan, ali čisto intelektualni koncept, nitko ne želi umrijeti. Čak ni ljudi koji žele ići u raj ne žele umrijeti da bi tamo stigli. A ipak je smrt odredište koje svi dijelimo. Nitko mu nikada nije pobjegao. I tako treba biti, jer je smrt vrlo vjerojatno najbolji pojedinačni izum života. To je agent promjene života. Čisti staro da napravi mjesta za novo. Trenutno ste novi vi, ali jednog dana, nedugo od sada, postupno ćete postati stari i biti očišćeni. Oprostite što sam tako dramatičan, ali to je sasvim istinito. Vaše vrijeme je ograničeno, stoga ga nemojte tratiti živeći tuđi život. Nemojte biti zarobljeni dogmom, što znači živjeti s rezultatima razmišljanja drugih ljudi. Ne dopustite da buka tuđih mišljenja uguši vaš vlastiti unutarnji glas. I što je najvažnije, imajte hrabrosti slijediti svoje srce i intuiciju. Oni nekako već znaju što doista želite postati. Sve ostalo je sporedno. Kad sam bio mlad, postojala je nevjerojatna publikacija pod nazivom The Whole Earth Catalog, koja je bila jedna od Biblija moje generacije. Napravio ju je momak po imenu Stuart Brand nedaleko odavde u Menlo Parku i oživio ju je svojim poetskim dodirom. Bilo je to kasnih 1960-ih, prije osobnih računala i stolnog izdavaštva, tako da je sve napravljeno pisaćim strojevima, škarama i Polaroid kamerama. Bio je nešto poput Googlea u mekom uvezu, 35 godina prije nego što se Google pojavio, bio je idilistički, prepun zgodnih alata i sjajnih ideja. Stuart i njegov tim izdali su nekoliko izdanja kataloga The Whole Earth Catalog, a kad je završio, izdali su posljednje izdanje. Bilo je to sredinom 1970-ih, a ja sam bio tvojih godina. Na polžini njihovog zadnjeg izdanja nalazila se fotografija ranojutarnje seoske ceste, van na kojoj biste mogli stopirati ako ste toliko pustolovni. Ispod njega su bile riječi, ostani gladan. Ostani budala. Bila je to njihova oproštajna poruka dok su se potpisivali. Ostati gladan. Ostani budalast. I oduvijek sam to sebi priželjkivao. I sada, dok diplomiraš da počneš iznova, želim ti to. Ostani gladan. Ostani budalast. Hvala svima puno.